Razgovor s povodom. Ovo je bio uvod za sljedeće pjesme. Sljedeća kaže Na križu drvenom. Pjesma koja je 2013. sa grupom Svjetionik odnijela Grand Prix. Ali pjesma koja je po meni, ja sam je dobio za 5-6 minuta. I ona je dokaz da mi je Bog dao sve ove druge pjesme. Iz razloga jer je nastalo u mom životu kad pjesme ne nastaju. Kad ti nije do pjesme, kad ti nije do veselja, kad ti nije do ničega. Tad sam vidio križ i vidio neke stihove, uzeo gitaru i kroz suze je dobio. Otvorio malo Izaiju i dobio pjesme. Iskreno. Križ nije samo zlatni lančić koji ljudi imaju oko vrata, imam ga i ja. Križ nije samo neka naljepnica na automobilu, križ nije neka cool tetovaža. Križ nije neki simbol samo tako kao neka figura, križ je puno, puno više. To je mjesto krvi, mjesto patnje, mjesto muke. Mjesto gdje je moj Isus dao život za mene, dao život za vas. Mjesto pobjede, čudno zvuči, ali mjesto pobjede. Da je križ mjesto pobjede, gdje sam ja otkupljen. Gdje sam trebao biti ja ili ti, on je to uzeo, pribio sve na križ, da bi ja i ti danas živjeli. Naše je boli uzeo bolesti naše je ponio za naše grijehe probodoše njega bio je prezren od ljudi odbačen zlostavljahu ga a on puštaše za naše grijehe probodoše njega. Na njega pade kazna, radi naše mira, njegove nas rane iscijeliše. Na križu drvenom ti si pobjedio, na križu drvenom moj grijeh si uzeo, na križu drvenom trebao sam biti ja, ali ljubav tvoja je iznad moga shvaćanja. Na križu drvenom trebao sam biti ja, ali ljubav tvoja je iznad moga shvaćanja. Tvoje se tijelo za nas slomilo, tvoje se krvi za nas izlilo, tvoje se tijelo razapelo. Ali treći dan si uskrsnuo, ni mračni grom nije te zadržao, zbog nas si sve ti podnio. Na tebe pade kazna, radi našeg mira, tvoje nas rane iscijeliše. Na križu drvenom ti si pobjedio, na križu drvenom moj grijeh si uzeo, na križu drvenom trebao
sam biti ja, ali ljubav tvoja je iznad moga shvaćanja. Na križu drvenom ti si pobjedio, na križu drvenom moj grijeh si uzeo. Na križu drvenom trebao sam biti ja, ali ljubav tvoja je iznad moga shvaćanja. Na križu drvenom trebao sam biti ja, ali ljubav tvoja je iznad moga shvaćanja. Ali ljubav tvoja je iznad moga shvaćanja. Srdačan pozdrav slušateljima radio Laganini. S vama je danas Daniel Krizmanić, pastor Baptističke crkve Požega. Vijesti su danas veoma unosan posao. Sociolozi su moćnu elitu koja je na pomolu u Americi nazvali informacijski stalež, jer su informacije očigledno roba koju oni najviše cijene. Ta roba je danas rasprostranjenija nego ikad. Vijesti se u Americi nude putem web sajtova posvećenih vijestima i preko društvenih mreža. Mnogi tokom cijelog dana primaju naslove članaka putem Twittera, a i dalje imamo tradicionalne medije. Televizijske mreže su dostupne 24 sata dnevno. I preko antene i preko kablova postoji mnoštvo časopisa posvećenih vijestima i tisuće dnevnih novina. Facebook je jedna od poznatih medija gdje stvarno možemo puno toga čuti i pročitati. Ali kada u nedjelju ujutro odlučite da odete u crkvu, a ne da ostanete kod kuće i gledate televizor ili slušati vijesti na različitim medijima, možda mislite da ste odlučili da se bavite vjerom, a ne vijestima. Ali vijesti su srž kršćanstva. Njegova srž je radosna vijest. Najbolja vijest koju je svijet ikada čuo. Ali kako glasi radosna vijest? Je li glasi da sa mnom je sve u redu? Ja sam okej, ti si okej. Je li je to doista poruka i vijest radosne vijesti? Jednom je jedna gospođa koja je izgubila svoju prijateljicu plačući rekla u jednom intervjuu na CNN-u: zašto svi koje volim umiru? Da, zašto? To je dobro pitanje. Sveto pismo potpuno odbacuje ideju da je s nama sve u redu, da smo mi okej, da je čovjekovo stanje sasvim kako treba i da svi u stvari samo treba da prihvate svoje trenutne okolnosti, svoje ograničenja i svoje nesavršenosti, ili da prosto treba da gledamo svjetliju stranu stvari. Sveto pismo nas uči da smo našim praroditeljima Adamu i Evi svi bili zavedeni u neposlušnost Bogu. Zbog toga nismo pravedni i nismo u dobrom odnosu sa Bogom. U stvari, prema Isusu, naš grijeh je toliko ozbiljan da nam je potreban potpuno novi život. A prema Pavlu, potrebno je da budemo ponovo stvoreni iz 1. Korinčanima 15. Jer smo mrtvi u svojim grijesima i prestupima, što Pavao kaže jasno u Efežanima 2. poglavlju. Prijestup je druga riječ za grijeh i opisuje ga kao prekoračenje ograničenja. Michel Foucault bi u današnje vrijeme živio za kršenje ograničenja, kao Marquis de Sade prije njega. Neki tvrde da se Foucault, kad se zarazio virusom side, namjerno trudio da zarazi druge. U javnim kupaonicama, javnim WC-ima San Francisca, Foucault je prekoračivao granice. Ne samo granice poštovanja seksualnosti, nego i granice poštovanja samog života. Naši prijestupi možda nisu tako beskrupulozni ili gadni, ali nema sumnje da nisu ništa manje smrtonosni za naš odnos sa Bogom. Jakov nas posjeća na sljedeće. Citiram Jakov 2:10-11. Jer ko se drži cijelog zakona, a samo u jednoj stvari posrne, kriv je za kršenje cijelog zakona. Onaj naime koji je rekao ne učini preljubu, rekao je i ne ubi. Ako dakle ne učiniš preljubu, a ubiješ, postao si prekršilac zakona.
Pavo je rekao, plaća za grijeh je smrt. A odlomak iz Jakova 2 nam pomaže da malo bolje razumijemo zašto je to tako. Jakov nam bliže dočarava ozbiljnost svakog grijeha. On nam kaže da Božji zakoni nisu samo spoljašnje uredbe koje je objavio ili prihvatio nekakav sabor na nebu, nego da Božji zakoni odražavaju Božju narav. Oni su izraz samog Boga i stoga kršiti bilo koji Božji zakon znači živjeti protiv Boga i u sukobu s njim. Dozvolite mi da to objasnim jednim primjerom iz braka. Zamislimo da me moja žena zamola da odem u trgovinu i kupim neke stvari, ali da sam ja namjerno kupio gomilu drugih stvari. U pitanju nije greška, nego je namjerno ne uzimam potrebnu količinu jednog artikla, uzimam neke artikle koje ona nije tražila i potpuno zanemarujem neke druge stvari s njenog spiska. Što bi tu bila srž problema? Je li bi u pitanju bili samo pojedinačni artikli koje jesam ili nisam kupio? Mislim da bi ovi moji postupci otkrivali veće i dublje probleme u mom odnosu sa ženom. Tako i u našem odnosu sa Bogom. Ne možemo samo reći, dobro je, ove sedmice sam prekršio samo 17 Božjih zakona, to i nije tako loše. Pitanje je što naše bezobzirno zanemarivanje Božjih zakona govori o našem odnosu prema samom Bogu. Što se događa između nas i Boga? Sveto pismo ne predstavlja Boga kao pasivnog tvorca, nego kao ljubomornog ljubavnika. On nas želi u cijelosti. Ako mislimo da nekad možemo da ga zanemarimo i da njega i njegove putove stavimo na stranu, kad nam to odgovara, onda to pokazuje da nismo potpuno razumjeli prirodu našeg odnosa sa Bogom. Ne možemo tvrditi da smo vjernici, a ipak da svjesno i neprestano kršimo njegov zakon nepomućene radosti. Ali upravo to jeste naše stanje. Prekršili smo granice koje je Bog pravično postavio čovjeka. Porekli smo i slovo i duh njegovog zakona. Ne samo da osjećamo krivicu, nego jesmo krivi pred njim. Ne samo da osjećamo sukob sami u sebi, nego jesmo u sukobu i sa Bogom. Mi stalno kršimo Božje zakone zbog toga što smo, kako nas Pavao posjeća, mrtvi u svojim grijesima i prestupima prema Efežanima 2. poglavlju. No zavjetna poslanica Rimljanima počinje raspravom o ovom problemu. U Rimljanima 1. Pavao veoma jasno izlaže da su neznabošci zgriješili. On kaže da su svi ljudi svih naroda zgriješili i prekršili Božje zakone. A zatim da njegovi hebrejski čitaoci ne bi počeli da misle da su pravedni, on u Rimljanima 2 jasno govori da su i Židovi zgriješili. U stvari on jasno pokazuje da svako ko tvrdi da razliku što je ispravno, a što pogrešno, dovoljno poznaje sebe da shvati da je zgriješio. Zato Pavao u Rimljanima 3 izvodi očigledan zaključak. Citiram odlomak iz 3. poglavlja 9-20. Što dakle? Da li smo u prednosti? Nipošto. Jer upravo smo optužili Judeje i Grke da su pod grijehom. Kao što je zapisano, nema pravednoga ni jednoga, nema razumnoga, nema nikog ko traži Boga. Svi su zastranili, svi zajedno postali beskorisni. Nema nikoga ko čini dobro, nema ni jednoga. Grlo im je grob otvoren, jezikom laskaju, zmijski otrov im na ustama. Usta im puna psovki i gorčine, noge im žure da proliju krv. Ruševine i bijeda na njihovim su putovima, a put mira oni ne poznaju. Straha od Boga nema im pred očima. Znamo da sve što zakon govori, govori onima koji su pod zakonom, da sva usta umuknu i da cijeli svijet bude kriv pred Bogom. Stoga se pred njim niko neće opravdati djelima zakona, jer posredstvom zakona dolazi samo spoznaja grijeha. Sve ovo vam se možda čini suviše tmurno da bi uopće moglo da bude povezano s nekakvom radosnom vijesti. Ali nema sumnje da je ispravno shvaćanje našeg trenutnog položaja ključno da bismo stigli tamo gdje treba da budemo. Jedna od ranih faza kršćanskog obraćenja je spoznaja da moji problemi nisu nastali zbog toga što sam zabrljao u životu ili što nisam uspio da iskoristim svoj potencijal, nego zato što sam zgriješio, i to prvenstveno protiv Boga, a ne protiv sebe ili protiv drugih ljudi. Tada će početi da mi postaje jasno da se Bog s pravom gnjevi na mene osobno i da sam podložan njegovom sudu, da zaslužem smrt, pakao, odvojenje od Boga, duhovno otuđenje od njega, pa čak i da me aktivno kažnjava i sada i dovijeka. To je ono što doista Biblija pokazuje, da smo duhovno mrtvi. To je smrt koja zaslužuje smrt. A ipak,
Da li uviđate zašto su naši grijesi tako tragični? Zato što su počinjeni protiv savršenoga svetog Boga, koji nas voli, a počinila su ih stvorenja koje su stvorena na njegovu sliku. Pravo kršćanstvo je realistično po pitanju mračne strane našeg svijeta, našeg života, naše prirode i naših srca. Ali ono nije pesimistično ili moralna nezainteresiranost, niti nas ohrabruje da se prepustimo i prihvatimo istinu o svom palom stanju. Vijest koju kršćani treba da objavljuju ne tiče se samo iskvarenosti koja nas toliko prožima, nego i Božjih divnih nauma za nas, jer On zna zašto nas je stvorio. Kada počnete to shvaćati, postajete zahvalni što kršćanstvo nije anestezija za životne boli i što cilj kršćanstva nije da vas bolno osvijesti i da vas onda uči da živite sa svojim bolom. Poruka o Isusu Kristu nas poziva da živimo s čežnjom koja nas preobražava, s vjerom koja raste i s pouzdanom i sigurnom nadom u ono što će doći. Evanđelje ne glasi, dakle, s nama je sve u redu. Dakle, što je radosna vijest? Je li to poruka s nama je sve u redu? Vidimo prema Svetom pismu da nije. Radosna vijest upravo glasi da je Krist doista ljubio nas još prije nego smo ga mi upoznali. Da on platio cijenu na križu Golgote za naše grijehe kako bi mogli biti u ispravnom odnosu sa njime. Citiram i za kraj odlomak iz prve poslanice Timoteju prvoga poglavlja od 15. retka. Pavao kaže ovako: sigurna je riječ i zaslužuje punu vjeru. Krist Isus dođe na svijet da spasi grešnike, od njih sam prvi ja. Uviđamo li potrebu danas za Isusom Kristom, koji doista je došao spasiti nas koji smo bili i koji jesmo u duhovnom mrtvom stanju pred Bogom? Tražimo Krista i predamo svoje živote njemu. Toliko za ovaj put. Ako želite znati nešto više o Baptističkoj crkvi, možete nas naći na Facebook stranici ili na adresi Županijska 15, gdje svake nedjelje imamo redovna bogosluženja u 10 sati. Želim vam srdačan pozdrav i Božji blagoslov. Razgovor s povodom.